Zahvaljujem. Evo, poštovane kolegice i kolege, svi smo valjda jutros mijenjali svoje slobodne govore i govori nas većina o jednoj te istoj temi, a to je da Hrvatska danas svjedoči raspadu parlamentarne većine. Vladajući su izgubili većinu jer je jedan njihov ključni član, Josip Dabro, suočen sa zahtjevom DORH-a za skidanje imuniteta zbog teških optužbi davanja oružja djeci u ruke. I umjesto da svi ovdje bez obzira na političke boje dignemo ruku za skidanje imuniteta i omogućimo pravosuđu da odradi svoj posao, svjedočimo političkom kukavičluku. Domovinski pokret koji se zaklinjao na moral, domoljublje, obiteljske vrijednosti sada brani čovjeka pod ozbiljnim optužbama. Ivan Penava otvoreno kaže da neće glasati za skidanje imuniteta svom zastupniku jer bi time vladajuća većina izgubila svoj tanki i onako klimavi legitimitet. Je li to odgovorno vođenje države? Domovinski pokret došao je na vlast tvrdeći da će mijenjati sustav iznutra, da će popraviti HDZ, ali stvarnost je potpuno drugačija. Umjesto da HDZ reformiraju, oni su se u potpunosti stopili s njim, oni su samo još jedan kotačić u koruptivnoj mašineriji koja još jedna stranka koja štiti kriminal umjesto da ga ruši. HDZ je pravomoćno osuđena politička organizacija za korupciju, tko god s njima ulazi u savez sudjeluje u tom korupcijskom lancu. Domovinski pokret je pokazao da ga ne zanima borba za narod nego borba za fotelje. Ova vlast više nema legitimitet ni kapacitet za upravljanje državom. Hrvatska ne može biti talac trgovine mandatima i političke korupcije, ne može se čekati da HDZ sam sebe reformira. HDZ se ne popravlja, HDZ se ruši na izborima. Zato evo pozivam i Domovinski pokret i sve saborske zastupnike, idemo na izbore. Ako vladajuća koalicija nije u stanju održati većinu bez oslanjanja na zastupnike pod istragom, tada je jasno da su potrebni novi izbori. Građani Hrvatske zaslužuju vladu koja će djelovati u njihovom najboljem interesu, ne u interesu zaštite pojedinaca optuženih za ozbiljna kaznena djela. Vrijeme je da pokažemo odgovornost i integritet. Pozivam dakle evo Domovinski pokret, imate priliku, pozovite na raspuštanje Sabora i raspisivanje prijevremenih izbora kako bismo vratili povjerenje građana u institucije i osigurali da pravda bude zadovoljena. To je jedini i ispravan put. Hrvatska zaista zaslužuje bolje. Hvala. Idemo na osmo iznošenje stajališta u ime Kluba zastupnika HDZ-a, zastupnik Hrvoje Zekanović. Izvolite. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice